Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, uvaženi državni tajniče. U ime kluba HSS-a i Demokrata evo nekoliko riječi o Zakonu o kemikalijama. Ovim zakonom se usklađujemo sa EU direktivama i moram pohvaliti ja da idemo za tim da se rastereti gospodarstvo odnosno olakšava poslovanje tvrtkama koje će u RH poslovati sa kemikalijama i drugim opasnim tvarima. Svakako je dobro da istaknem da se ovim prijedlogom zakona pojednostavljuju uvjeti za poslovanje, smanjuje se administriranje i da se uz ishođenje potrebnih uvjeta za poslovanje sa kemikalijama više ne mora posebno rješenje ishodovati i na taj način se smanjuje administriranje, ali sigurno se i financijski rasterećuje gospodarstvo. Bilo bi dobro ako možemo dobiti taj podatak koliko je to, jer sigurno da su s tim povezane i različite administrativne pristojbe, vrijeme i svakako da to otežava poslovanje. A kad spominjemo administrativne pristojbe onda treba istaknuti prema podacima do kojih se moglo doći za 2017. da se u RH naplati negdje oko 224 milijuna kuna u državni proračun i proračune lokalne i regionalne samouprave na temelju administrativnih pristojbi odnosno taksi ili biljega kako to se kolokvijalno u našem narodu zove. I svakako da bi mi kao zakonodavac trebali razmisliti koje to još uštede možemo napraviti u smislu ukidanja tih administrativnih pristojbi, nepotrebnih taksi, jer pogotovo što nikad nismo dobili kompletnu informaciju na što se troši taj novac. To uđe nekako u ukupnu fiskalni potencijal RH i nema posebno namjenu za veći dio tih administrativnih pristojbi, nema posebnu namjenu u smislu trošenja i bilo bi dobro ako se već naplaćuje da se zna da onda to ide u razvoj, u zapošljavanje i druge segmente, a ne za jačanje i bujanje administracije što se evo događa u RH. Želio bih istaknuti da je i na Odboru za zdravstvo iskazana jedna oprez ili upozorenje da se u poslovanju sa kemikalijama i opasnim tvarima ipak treba biti pod posebnom pažnjom, jer ako netko može poslovati, a da nema nekakvo posebno rješenje što su do sad morali imati, svakako da je bitno istaknuti da mora pribaviti posebne uvjete za bavljenje s kemikalijama i opasnim tvarima i da će to biti pod nadzorom i Državnog inspektorata i sanitarnog inspektora, a u toj funkciji je i dalje Hrvatski zavod za javno zdravstvo što mi pozdravljamo jer često je bilo na terenu preklapanja nadležnosti različitih inspektora i naši gospodarstvenici često upućuju kritike da im na tjednoj ili mjesečnoj razini dolaze različiti inspektori, pregledavaju iste stvari, preklapale su im se nadležnosti i na kraju ono što je također bitno za istaknuti da se često išlo prvo s kaznama, a onda sa nekakvim uputama da se isprave nedostaci u poslovanju. Nadam se da će Državni inspektorat profunkcionirati u punom smislu te riječi jer je bilo ovdje najavljeno da će se ići prvo sa upozorenjima, sa nekakvim rokovima do kad se moraju te nepravilnosti ispraviti, a tek onda ići s kaznama. Svakako da je još uvijek na terenu prisutno, jer očito nije to još spušteno na teren do svih inspektora, da se ide odmah s kaznama što svakako nije dobro ukoliko želimo razvoj gospodarstva i novo zapošljavanje. I bitno je reći da gospodarstvo, a i kemijska industrija u Hrvatskoj očekuje jaču potporu Vlade i nadležnih ministarstava u smislu da im nedostaje radne snage i da bi oni rado podigli plaće u kemijskoj industriji u RH, ali nažalost je još uvijek prevelik pritisak kroz porezna opterećenja i druga neporezna opterećenja na ovu industriju. Pa evo samo primjera radi, kemijski laboratorijski tehničar ima prosječnu plaću u RH od 3.887 kuna do 6.700, kemijski tehničar od 3.857 do 6.500 kuna, kemičar od 4.600 do 8.500 kuna. Ako to još usporedimo sa prosječnim plaćama po regijama onda vidimo da Grad Zagreb za 2017. ima prosječnu neto isplaćenu plaću 6.990 kuna, Brodsko-posavska županija 5.200, a Vukovarsko-srijemska županija svega 5.085 kuna. Vidimo tu strašno zaostajanje skoro od 1.700 do 2.000 kuna županija slavonskih u odnosu na Grad Zagreb, a najveći dio industrija
je prisutan u gradu Zagrebu i vidimo da povlači i oni dio radne snage iz Slavonije. Ukoliko želimo zaustaviti iseljavanje onda moramo pronaći modele kako podići plaću u tvrtkama koje posluju i u Slavoniji. Također želim istaknuti da je kemijska industrija jako bitna i za razvoj poljoprivrede jer tu je riječ o proizvodnji različitih pesticida. Uglavnom naša kemijska industrija je tu dosta prisutna, prati svjetske trendove, međutim ono što se sad događa da kroz Europski zeleni plan je veliki pritisak na poljoprivredu u smislu smanjivanja zagađenja i ispuštanja stakleničkih plinova u atmosferu. Naravno da poljoprivredni proizvođači pozdravljaju Europski zeleni plan, žele biti dio njega, ali ne žele da se bez njih formiraju različite zakonske odredbe, a da ceh plaćaju oni. Zato evo na primjeru kad se ukida i zabranjuje jedan insekticid klorpirifos koji je vrlo bitan u voćarstvu, ako nemamo nekakvu za njega alternativu onda se mora našim poljoprivrednim proizvođačima naći modele kako im nadoknaditi tu štetu koju će imati u proizvodnji. Naravno da treba i one kemijske supstance koje su na svjetskom nivou zdravstvene organizacije proglasile opasnim i štetnim za ljudsko zdravlje, što je već ovdje spomenut glifosat, onda svakako i Hrvatska mora biti tu da zabrani upotrebu takvih kemikalija u RH i naravno da idemo i kroz smanjivanje upotrebe mineralnih gnojiva, zagađenja tla i podzemnih voda nitritima i nitratima, ali svakako onda se moraju naći modeli kako isfinancirati poljoprivrednu proizvodnju, alternativna gnojiva, biološke preparate i slično kako bi pratili taj zeleni trend koji Europa traži od RH. I ponovio bih ovdje ono što sam u replici rekao da naše gospodarstvo, obrtnici i poduzetnici već sad trpe štetu zbog koronavirusa, pogotovo oni koji posluju sa inozemstvom, sa Italijom, Francuskom pa i Njemačkom i pogotovo manja obiteljski obrti, prijevoznici ne mogu pratiti naredbe koje idu, gube određene poslove, a kad jednom izgubiš partnera u Italiji onda je teško se ponovno vratiti na tržište i sigurno da moramo naći modele kako pomoći našem gospodarstvu. Evo ministar turizma je već sad istaknuo da i turistička sezona trpi, da je negdje do sad šteta procijenjena oko 20 milijuna eura i mi imamo određena sredstva u državnom proračunu s kojih se to može i treba nadoknaditi, ali svakako treba tražiti i modele od EU kroz izvanredna sredstva za elementarne nepogode, da se osmisli model kako povući ta sredstva i pomoći našem gospodarstvu jer činjenica da moramo čuvati radna mjesta u Hrvatskoj, da moramo voditi brigu da i kroz ovaj Zakon o kemikalijama gdje se rasterećuje gospodarstvo osmislimo modele kako još pomoći gospodarstvu u RH, da imamo radna mjesta i da imamo radna mjesta sa plaćama od kojih će naši ljudi moći živjeti i ostati živjeti i u onim nerazvijenim krajevima. Hvala lijepo.